Riječ je o programu dodjele izvanredne potpore proizvođačima iz kategorije mikro, malih i srednjih poduzeća kako bi se ublažile posljedice porasta cijena stočne hrane i energenata te omogućio nastavak primarne proizvodnje u odabranim sektorima, a čime će se izravno pridonijeti sigurnosti opskrbe stanovništva mlijekom, svinskim mesom, mesom peradi i jajima pojašnjavaju iz resornog Ministarstva poljoprivrede. Sredstva za provedbu programa osigurana su u državnom proračunu u iznosu od 80 milijuna kuna, 44 milijuna milijuna za govedarstvo 20 milijuna kuna vrijedna je potpora uzgajivačima krmača 8 milijuna proizvođačima tovnih svinja 5 milijuna za proizvođače mesa peradi i 3 milijuna kuna za proizvođače konzumnih jaja Osnovni i dodatni uvjeti prihvatljivosti propisani su javnim pozivom koji se uz ostale detalje vezane uz podnošenje zahtjeva kao i potrebnu dokumentaciju može pronaći na web stranici Ministarstva poljoprivrede Program je proljetos prošao postupak elektronskog savjetovanja s javnošću